Telemach fondacija već 10 godina radi na programima koji u fokusu imaju mlade. Zadnje 3 godine fondacija održava radionice pod nazivom Job Lab, koje imaju za cilj prikazati tržište rada kroz drugačiju perspektivu. To se konkretno odnosi na istraživanje vlastitih mogućnosti, sposobnosti i kapaciteta, te nastojanje da mladi u periodu školovanja i poslije iskoriste vrijeme na neformalno obrazovanje. Na taj način se ne pravi stagnacija između perioda završenog obrazovanja i pronalaska posla. Ova radionica mladima daje mnoge resurse od toga gdje mogu potražiti stipendiju, gdje mogu potražiti neku neformalnu edukaciju na lokalnom nivou, a isto tako kroz radionicu nudimo i primjere, uspješne primjere, evo danas iz Kaknja, mladih osoba koji su dakle uspjeli ostvariti svoj san, zasanjati ga i ostati u Bosni i Hercegovini. Već imamo nekih 1500 mladih koji su prošli kroz radionicu. Mi također nakon radionice njih povezujemo sa drugim resursima kako bi oni dakle proaktivno mogli doći do nekih neformalnih edukacija, možda do nekih volonterskih angažmana. Jer nam je jako bitno da mlada osoba shvati da, ne znam, ukoliko volontira u nekoj omladinskoj organizaciji u svojoj lokalnoj zajednici, razvijat će vještine, a u isto vrijeme će doprinijeti i razvoj same lokalne zajednice. Kroz radionicu Telemach fondacije postižu se 2 cilja. Mladi stiču nova znanja, razvijaju svoje sposobnosti i kapacitete, što je direktna korist za njih, i istovremeno su oni sami korisni lokalnoj zajednici. Danas učimo u stvari kakva je to pozicija mladih u tržištu rada, također kako mi možemo poboljšati svoje vještine da bismo mi u stvari se poboljšali u tom tržištu rada i kako možemo dobiti bolju poziciju. Ja se zaista nadam da ćemo mi naučiti to i da ću neke svoje vještine koje već imam unaprijediti, ali isto u kojima mi možda nešto fali, da ću poboljšati, da ću neke nove sposobnosti steći. Radionice kao i svake dosta nam nude toga kako da naučimo da sutra radimo. Mnogi poslovi zahtijevaju mnoga znanja nova, jer svaki dan je nešto novo i ovim radionicama mi nešto možemo novo naučiti. Kao volonter u mnogim aktivnostima, i ovo mi je drago što sam posjetio i ovu radionicu, Telemachovu radionicu, kako bi naučio mnoge sposobnosti koje će mi trebati u budućnosti. Cilj radionice je da mladi nauče da kroz neformalno obrazovanje i sticanje novih znanja i vještina mogu biti konkurentni na tržištu rada. Na radionici je posebno naglašeno da su mladi iz Bosne i Hercegovine pametni i sposobni za pronalazak posla bilo gdje u svijetu, ali i da su oni svakako budućnost ove zemlje, u kojoj također ima mnogo mogućnosti, samo ih treba znati prepoznati.